Dobran svima, pozdrav sa Sljemena ovdje ispred planinarskog doma Runolist. I danas ću govoriti o Darwinovoj teoriji evolucije, dakle kako ja gledam na tu teoriju. Ali zapravo nije bitno toliko šta ja mislim o tome, nego je zapravo bitna činjenica da mi nikad ne razmišljamo o takvim stvarima. Dakle, nama se u školi to servira kao gotov čin i mi to prihvatimo, isto kao što je prihvaćeno da je zemlja okrugla bez ikakvog promišljenja. E sad ono što mislim da tu propušteno je prilika za ljude, za djecu i tako sve koje prolaze kroz sustav obrazovanja, da na ovim teorijama nauče razmišljati. Pa recimo, teorija o tome da je zemlja okrugla ne bi trebala biti samo teorija koja automatski prihvaćamo, nego bi djeca u osnovnoj školi trebala proći kompletan proces dokazivanja te teorije, da tako kažem. Dakle, naći promatranje u prirodi neke dokaze koje potvrđuju tu tu teoriju. Ja mislim da bi to bilo puno korisnije nego da samo da ljudi prihvate i nauči idemo dalje s tim bez uopće razumijevanja o tome. Pa isto tako teorija, Darwinova teorija evolucije koja se bazira na nasumičnim mutacijama i prirodnoj selekciji jel, na temelju posljedica tih nasumičnih mutacija. I sad ja ću početi sa dvadesetak pitanja koja sam pripremio, ali realno imam osam listova papira koje sam isprintao i to sam skratio, a bar za duplo. Jel? Dakle, mogu, mogu sam pričati o ovome, ne znam, četiri sata predavanje, cijelodnevna radionica otkrivanja o tome kako je život nastao i kako se e, mijenja na ovom planetu. E sad, naravno to se ne može riješiti u jednoj radionici jer da se to može onda bi već neko to riješio prije. <kuh> dakle, ali je da razmišljamo o tome i da se pitamo ta pitanja, a ne samo da prihvaćamo. Pa ono što mene zanima, evo prvo pitanje, dakle objašnjava li Darwinova teorija evolucije nastanak živih organizama i njihov razvoj ili samo neki dio tog razvoja? Pa, na primjer, kako se mijenja boja očiju ili boja kožice grožja? Ja, recimo, jedno pitanje. Onda, koliko nasumičnih događaja mutacija je potrebno da se život razvije do razine čovjeka? Dakle, od praha do čovjeka. Je li to na prema 100? Odnosno, je li to potrebno 100 tih nasumičnih događaja? Je li to milijun? Je li to 10 na 32? Je li to 10 na 164? To, recimo, i takve stvari. Dakle, koliko tih nasumičnih mutacija je potrebno da bi mi od šljunka na, na planetu dobili ljudsko biće? Sad je li to šljunak ili je to nekakav mulj u moru, nekakvim, ne znam, mineralima, potpuno je nevažno, dakle, ali hoću reći, od elementarnih nekakvih čestica koje nisu žive, nemaju svijest i tako dalje, nemaju složene sustave do čovjeka koji je i svjestan i živ i ima složene sustave međuovisne i tako dalje. Onda koliko nasumičnih mutacija je potrebno prije nego se dogodi ona mutacija koja će se zaista primiti i učiniti mutirani organizam drugačijim? načelno očekujemo boljim, jel dakle je nekako jel zato što e, vidimo da sad postoje ljudi a prije nisu postali ljudi ako gledamo po evolucije Darwina. <kuh> dakle koliko je toga e, potrebno onda kako to da sve te mutacije uspješno se uklope u ostatak organizma dakle ako su to nasumične mutacije a onda bi očekivo da ne bi se tako često uklapale u ostatak organizma koji već funkcionira nastavno na to koliko takvih mutacija uopće se događa pa onda koja razina vjerojatnosti je ona iza koje više ne bi prihvatili nasumičnost kao osnovu za razvoj živih organizama? Jel to 1 prema 100, 1 milijun, 1 prema 10 na 32 ili 1 prema 10 na 164? U kojem trenutku mi kažemo, ok, ovo sad više fakat ne može biti slučajno, odnosno nasumično, slučajno i nasumično nisu isto. Dakle, ne može biti nasumično, nego mora postati nekakva zakonitost koju mi ne znamo, ali ajmo je pronaći onda koja razina složenosti organizama bi bila potrebna da odbacimo nasumičnost kao evoluciju? Dakle, kako to treba izgledati živo biće da bi mi rekli pa ovo ne može biti nasumično, pogledaj kako to izgleda, to je ne znam, toliko kompleksno ili ne znam, toliko međuovisno ili takve karakteristike ima da ne može biti nasumično. Onda, koliko je vjerojatno da, da će nasumična mutacija biti korisna, odnosno štetna? Ja, dakle, ako se događaju nasumične mutacije, pa nisu sve korisne, neke su štetne. I e sad, ko, koji, koji je omjer? Ja, tako da ako je omjer jako u stranu štetnih, onda pa još teže evoluirati do razine čovjeka po Darwinu ja, i njegovom mehanizmu. Je li dovoljno vremena prošlo da se nasumičnim procesima ipak dogode sve potrebne mutacije gena od jednostaničnog organizma do čovjeka? I sad kad kažem nasumičnim procesima, malo to kontradiktorno, ali recimo za sad nek stoji nasumični proces. Jer ako je neki proces onda nije nasumičan, jel, nego je, ima nekakav red. Onda postoji li neki mehanizam koji se suprostavlja posljedicama nasumičnih mutacija? Pa evo u svim živim organizmima recimo u čovjeku za početak postoje vrlo složeni mehanizmi koji se protive uopće mutacijama u genskom kodu i ako nešto mutira onda unište to dakle kako to da unatoč tome što se organizam bori protiv mutacija mi ipak imamo slučaj mutacije koje unapređuju organizam dakle to je meni se pojavljuju takva pitanje i kao nekakva nelogičnost onda postoje li neki mehanizmi zakonitosti koji upravljaju evolucijom života na zemlji dakle tim mutacijama ili je to ipak samo nasumičnost a onda i prirodna selekcija. Dakle, da li postoji nekakva zakonitost ili samo nasumičnost. Onda, kako to da se razviju neki sustavi u organizmu koji bez da su potpuno razvijeni, nemaju nikakvu ulogu, već su samo teret. Naprimjer, vorvonj u kitovoj glavi. Ne znam ako ste čuli za vorvonj. Dakle, ja nisam čuo da negdje prije za vorvonj, ali to je nekakva tekućina u kitovoj glavi koja, ovisno o temperaturi, mijenja gustoću i onda kit može brže zaranjati ili brže izranjati. Tako to sam koristi, svjesno zagrijava, mislim svjesno, ali zagrijava tu tekućinu da bi mogao izroniti jako brzo. Inače, ne bi mogao tako duboko roniti i ne bi mogao tako brzo izroniti. Ili pluća djeteta koja tek počinje disati zrak kad izađe u atmosferu. A do tad mu nisu uopće pluća trebala. lokacija, žaba koja se smrzne, onda opet oživi nakon zime. Zmiski otrov koji je beskoristan dok nije otrov, nego razvija se. Ali pitanje kako organizam zna da će se to razviti u zaista otrov koji je koristan i do tad razvija i vrećice i zube i ne znam šta sve već je da bi taj otrov imao smisla. Onda dugi vrat žirafe, boju i teksturu kože da se kamuflira recimo hobotnica i koja je to petlja uopće je povratna da hobotnica može prepoznati okolinu i odmah se prilagodite okolini. Pa, meni to više ima smisla da je to nekakav povratna petlja i mehanizam koji utječe na druge žive organizme, a ne puka nasumičnost. Jer hobotnica sigurno ne dođe kraj kamera i nasumično se e, promeni boja i tekstura kože. Nego očito ima nekakva povratna petlja. Pa vjerojatno zato ima takve oči koje mogu nešto prepoznati, pa onda to kroz žičani sustav nešto, nešto, nebitno sada ne objašnjavam, ali uglavnom postoji nekakva povratna petlja, barem meni tako izgleda. Dakle, hobotnica se prilagođava okolišu. Dakle, sigurno nekakav feedback mehanizam postoji. I onda gusjenica, foza i tako dalje. Ljepljivi jezik, kameleona, mimikrija, hobotnice i sl. Dakle, kako sad je moguće da to sve postoji? Čisto nasumičnim, neću reći procesom, nasumičnošću. Onda kako objasniti međusobnu ovisnost sustav u organizmima u nasumičnim mutacijama? Koje za posljedicu imaju sve kompleksni i međusobno uvezani ovisni organizam. primjer disanje plućima i disanje na razini stanice. I krvožilni sustav, srce, žile, jetra, bubrezi, sve ostalo što se veže na to što sam već prije rekao, dakle na pluća, disanje dalje. Onda vrsta goriva koja se koristi, dakle u stanicama i kako se koristi, dakle probava, enzimi, hormoni, proteini, imunološki sustav, mitohondri dalje. Dakle, ono kako je moguće da tako kompleksni sustavi nasumično nastanu? U mojoj glavi to nije moguće, dakle, nego mora biti nekakva Zakonitost. Jer ako pluća se razviju samo po sebi, nemaju smisla bez da stanica diše kisik koji pluća izdvaju zraka. Jer ako pluća počnu izdvajati, ne znam, dušik, izmišljam, onda kako će stanice disat dušik ako očekuju kisika. Dakle, očito nekakva veza tu postoji. Onda kako uopće objasniti te pravilnosti i svrsishodnosti nasumičnim procesima? Meni, načinom, to nema smisla. I onda još ključnija pitanja, zapravo koja sam ostavio za kraja, to je što je to uopće nasumičnost? Dakle, jeste ikad razmišljali, provajte se definirati što je nasumičnost, pa ćete vidjeti da veličina ljudi uopće ne razumije. Evo, ja sam za video i pročitao knjiga i pripremio se, ja ne znam koliko predavanja sam pogledao najpametnijih ljudi na svijetu, mislim, oni koji su se poznati, jel? Mislim, oni su isto pametni ljudi koji istražuju, samo mislim da su u nekoj zabludi jer prihvaćaju nešto što nema smisla. Ali opet, meni je jasno da u nedostatku bolje teorije prihvaćamo neku koju imamo kao štaku. Jel? Tako da, s te strane razumijem zašto se prihvaća darvinova teorija evolucije, ali ne razumijem zašto ljudi to drže se toga kao dogme. A pogotovo mi nije jasno zašto ljudi koji nemaju veze s tim toliko gorljivo brane e, tu teoriju kad nešto ovako kažeš. Ono kao ti preispituješ darvinu teoriju pa si ti heretik. Osnovno kao nekakva ono, religija. Dakle, što je nasumičnost? Mi to ne razumijemo. Dakle, evo počnete istraživati, pa ćete da ne razumiju, niko ne razumije što je nasumičnost. Onda što je slučajnost? Pa slučajnost nije nasumičnost. Dakle, slučajnost bi bilo da ja bez namjere nešto napravim, recimo kratko. Pa onda kažem, a stvori, slučajno sam to prevrnuo. Nisam imao namjeru, ali nešto se dogodilo, ne znam što. I slučajno, dakle, bez moje namjere. Dok, recimo, nasumičnost bi bilo bez ikakve zakonitosti. Dakle, bez pravila zakonitosti uzroka, nego samo jednom puf. I po nikakvim pravilima i zakonitostima. E, onda što je vjerojatnost? Dakle, mi to isto ne razumijemo. Dakle, ne bi vjerovali da ljudi ne razumiju što je vjerojatnost. Dakle, ono što mi smatramo vjerojatnošću je zapravo samo evidentiranje nepromjenjivih ili poznatih elemenata stvarnosti. Pa zato na temelju prošlih događaja mi predviđamo buduće. Dakle, mi ne možemo nikako predvidjeti šta će biti bez da imamo nekakve prošle događaje. Tako dakle, da mi praktički pretpostavljamo da će e, budućnost biti ista kao prošlost i kako je uzorak izgledao prije tako bi trebao izgledati sad. Evo to je otprilike vjerojatnost, neću ulaziti dalje u to. E, neko tko je matematičar bi mogao to malo bolje ovaj, opisati ali ne razumijemo ni to. Što je beskonačnost? ne razumijemo ni to. Dakle, probajte razmišljati o tome šta je beskonačnost i kako je moguće da jedan metar podijelite na beskonačno mnogo malih dijelova, pa onda deset metara isto tako. Znači, ja mislim da ti elementi, ti, te stvari koje sad spominjem, beskonačnost, nasumičnost, dakle, to su kao nekakve ono, granice koje ljudski um ne može uopće pojmiti. I kad dođem do toga, samo kao da se ono prevuče, ono, izgubi, kao motor kad stavite ono nogu na ozvuk, pa jedno više ne može raditi, trokira. Dakle, jednostavno nije nama pojmljivo to. Ali mislim da, pa ne znam, možda nismo na razini da to pojmljivo. Sad samo kratko o toj nasumičnosti, dakle u kontekstu Darwinove teorije. Dakle, osnovni problem po meni Darwinove teorije evolucije je upravo to što se bazira na nasumičnim mutacijama i prirodne selekciji. Dakle, to je, jer prirodna selekcija onda gleda, ajmo reći, te posljedice nasumičnih mutacija i na temelju toga neki organizmi uspiju, uspiju, neki ne uspiju. I sad u Darwinove teoriji nedostaje mehanizam koji bi objasnio kako se to događa. Dakle, to je ključno. Jer po meni je evidentno da postoji neki, neki mehanizam, ali mi ga ne možemo dokučiti. Sad, zašto ga ne možemo dokučiti? Možda ne gledamo u tom smjeru, ne tražimo, ne vjerujemo da je to uopće moguće da tako nekako se dogodi. I uglavnom prihvaćamo teoriju Darwina kakva je. Iako mislim da sad Darwin dođe u ovo vrijeme da bi on isto malo se zapitao, pa dobro, možda nisam baš najbolje složio, ali u ono vrijeme ha, nije bilo bolje. Evo. Jer kad mi kažemo nasumično, to isto kao da kažemo ne znam i ne zanima me, samo prihvati da se to događa. Evo, u mojoj glavi to tako izgleda. A dodat ćemo i reći nasumično kako bi ljudi to prihvatili, kao da razumiju što znači nasumičnost i kao da je nasumičnost zaista nešto stvarno. Evo, recimo, to je ono što meni se čini. Aha, to su nasumične mutacije, onda svi kažu, a da, da, ok, pa nasumične mutacije. Pa šta nasumične mutacije? Dakle, nema nikakvog smisla. Ali evo, ljudi to prihvate i govore kao da su ono, potpuno upoznati s tim procesom. Dakle, mi možemo reći da nam nešto izgleda nasumično, dakle da nam izgleda nasumično, jer ne razumijemo kako to radi, ali to ne znači da je to zaista nasumično. Jer ako igrate biljar i neko prvi put vidi biljar u životu i vidi da neko udara kugle, on mislim pa to se nasumično događa, kugle udaraju ovamo tamo, ako ne pozna zakonitosti, ne pozna pravila igre, ne pozna fiziku, sudaranja tih kugli tako dalje, njemu to izgleda nasumično, tup tup, ali nakon nekog vremena bi shvatio da postoji neka pravilnost, ipak pa bi onda išao i straži zašto te kugle baš tako izgledaju kad udariš i razbiješ sve kugle, one baš idu tim putanjama, jel? Pa nije nasumično. Dakle, definitivno nije nasumično, nego postoji zakonitost. Dakle, dobiti bilo koju nasumičnu kombinaciju, to je sad bitan dio vezan za teoriju Darvina. dakle, jedan kroz jedan. Dakle, bilo koja nasumična kombinacija je 100% da ćete dobiti. Ako imate 100 bacanja novčića i kažete, evo, ne znam, šta god ispadne, ja to prihvaćam, Okay, onda ste 100% ste u pravu, pogodili ste svaki put. Ša, ako prihvatite šta god vidite, vi ste svaki put u pravu. Dakle, nasumišnost je vama ono, sigurna 100%. Dakle, bacimo novčić 100 puta recimo i sigurno ćemo dobiti neku kombinaciju bez obzira što ta kombinacija znači. Je li to štetna ili korisna kombinacija u kontekstu razvoja živih organizama. Dakle, ako tražimo točno određenu kombinaciju, Onda je vjerojatnost sa 100 novčića otprilike 8 puta 10 na 31, na primjer. I ovo 8 puta 10 na 31 je upravo slučaj kod Darwinove teorije gdje se traži točno određena nasumična kombinacija. Dakle, točno određeni geni moraju na određeni način se posložiti da se dobije nekakav rezultat. Dakle, nije moguće da ono, bacite gene kokockice i sad što ispadne, ok, to će biti taman ono što nam je trebalo. Pa ja ne vidim da to može tako biti. Ali. I ispada da je kod Darwina, da su te nasumične mutacije uobičajene i očekivane i nekako omogućavaju, na primjer, disanje zraka izvlačenje kisika iz zraka i prijenos kisika specijalnim stanicama u neku drugu stanicu koja upravo koristi taj kisik za nešto i tako dalje. Dakle, vidite, cijeli niz ono, procesa, mehanizama, elemenata koji su povezani na smislen način, logičan način, sad kad kažem smislen logičan, zapravo bi bilo možda preciznije reći na, pa, na način koji omogućava da se neki drugi procesi dogode Šta je to god znači, ali to zaista logično, smisleno, nije važno, ali dakle, ima nekakve logike kako su oni povezani da bi dobili nekakav rezultat. Dakle, mutacije koje omogućavaju interakciju organizma s okolinom. Zar to nije trak? Dakle, ako mi dišemo kisik koji u zraku i ako naše stanice koriste šećer koji je u prirodi itd. Pa ja bih rekao da očito postoji neka veza između toga. Da nije moglo da mi nasumično ispadnemo točno baš da pašemo u okolinu koju se nalazimo. Dakle, meni bi to izgledalo da bi ja trebao sad istražiti malo, ok, pa koji je to mehanizam da ljudski organizam ili bilo koji drugi organizam nekako se prilagodi baš tom okolišu u kojem se nalazi. Jer nasumičnost ne može odgovoriti na to pitanje. Ali bi recimo moglo odgovoriti da, ne znam, pod utjecajem tlaka se nešto dogodi ili pod utjecajem temperature se nešto dogodi. Dakle, nekim zakonitosti koje vrijede u ovoj stvarnosti. I bitno je prepoznati da je potrebno jako puno uspješnih i korisnih nasumičnih mutacija koje sve djeluju u istom smjeru, sve složenijih i kompleksnih sustava koji imaju specifičnu funkcionalnost, da ne kažem svrhu. Dakle, pluća imaju funkcionalnost da dišu. A zašto dišu? Mislim, sad pitanje zašto. Ljudi obično odbacuju kao pa ne možeš pitati u kontekstu evolucije zašto je svrha. A onda svi govore kao pa tigar ima šare da se može sakriti u prirodi. Ili žirafa ima dugačak vrat da može jesti sa stabla. Znači, čekaj malo. Znači, ti se govoriš da to što on ima dugačak vrat, vrat ima svrhu nekako. Ili obavlja neku funkcionalnost. Ne, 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 ne nemoj govoriti o tome, nego <laughs> I onda u krug, u krug ide tako, ono ne razumije da zapravo kruž, zapravo u petlji. <gled> dakle, i to za mene jasno ukazuje na postojanje nekog mehanizma koji je očito ne poznamo, Ali nikako da se procesi događaju na slučaju. To je moje, moje neko mišljenje. Evo primjer pluča. Jedan od mnogih primjera. Da se recimo niz slučajnih mutacija zaista dogodi. I razviju se pluća. Ta pluča ne bi ništa vrijedila bez disanja na razini stanice. Dakle, to je sad bitna stvar za prepoznati da ljudsko tijelo je puno kompleksnije od onoga što mi vidimo. Dakle, u stanici imate tisuće nekakvih malih elemenata, nebitno šta sad, razni enzimi, proteini, kako se koriste i tako dalje, neke druge komašine nekakve, dakle koje obavljaju određene funkcionalnosti, tako da to nije sigurno nešto što se može nasumično dogoditi. I ta pluća ne bi ništa vrijedila bez da te stanice dišu kisik. Dakle, bez da se kisik prenosi putem žila. Dakle, nema smisla. Bez kojih kakvih opni, rebara, mišića kao zaštite za ta pluća, bez srca koje pumpa krv, bez žila koje imaju zaliske na unutarnjim stjenkama da se krv ne vraća nazad e, kao nekako rješenje, povrat, ono, sigurnostno povratni ventil i tako dalje. Dakle, kad to pogledate, to je nekakav kompleksan, složen mehanizam i reći da je to nastalo nebrojenim nasumičnim mutacijama koje su praktički nemoguće. Dakle, ne znam, jedana prema ne znam, deset na koju potenciju je da se dogodi nekakva mutacija u genima uz taj sustav koji štiti organizam od mutiranja. Dakle, da se to sve uspjelo dogoditi e, tako nasumično. Sad nameće se pitanje koliko je mogućih kombinacija koje će dati pluća, škrge ili kožu ili bilo koji drugi organ za disanje. Da bi dobili funkcionalnost disanja u nekom organizmu, vjerojatno je potrebno na stotine, da se stotine ili tisuće gena mora modificirati na točno određeni način da bi ostvarili točno određenu funkciju. E sad ovdje je bitno prepoznati da ovo vrijedi čak i da postoje milijarde načina da se diše. Dakle, potpuno ili su milijarde ili bilijuni načina da se e, može disat, jer disanje je dalje jedna od funkcionalnosti koje organizam mora imati i koje moraju biti međusobno kompatibilne da bi organizam mogao opstati kao cijelina. Dakle, potpuno se jedan samo jedan način disanja ili milijardu i dalje se mora dogoditi točno ta neka kombinacija da bi e, se to, to, ta pluča uklopila u organizam. S tim da morate imati na umu da bez pluća taj organizam nema ove druge elemente. Tako da to sve nekako kao da sinkrono se događa da bi se organizam razvio. E sad pitanje opet kako je moguće da sinkrono? Jer ti dok ne razviješ kompletan sustav, taj sustav ne radi ništa. Pa onda to je sve skupa onako kao teret, dead weight koji stoji u organizmu i ovaj ga vuče dok se to ne razvije. Dakle, nema smisla. Dakle, nameće se pitanje koji je mehanizam da geni znaju pod navodnicima kako trebaju mutirati i kako trebaju surađivati pod s drugim genima da se na točno određeni način u točno određenom vremenskom okviru razviju pluća koja prorade na određeni način u točno određenim uvjetima u određenom trenutku i to u suradnji s drugim podsustavima organizma na način da podržavaju život tog organizma. Sad sam tu puno toga rekao, ali evo malo si to razmislite. Dakle, to je toliko složenosti na složenost, na međuovisnost i tako dalje, na nekakve povratne petlje, cijeli organizam ljudski je praktički povratna petlja nekakva, odnosno stotine, tisuća tih povratnih petlje. I sad pravice da takve povratne petlje proizađu iz nasumičnosti, možemo se praviti mi svašta, ali malo mi to ne drži vodu. I kad se kaže da kompleksni organizmi nastaju kao rezultat nasumičnosti, i to je slično kao da kažemo kako čovjek nasumično uzima, sad analogija koja je možda malo nategnuta, ali ajmo ići s, s njom, kao da čovjek nasumično uzima nekakve stvari iz hrpe, predmete, bilo kakve, i kao rezultat ispadne kuća na dva kata s centralnim grijanjem, ventilacijom, strujom, vodom, liftom, saunom, internetom s četiri sobe, dva računala s 16 GB rama i 7 procesorom, jedan TB SSD diskom, instaliranom Fortnite igricom na koja je sa 2000 V-Bucksa. Oni koji igraju Fortnite će znati o čem se radi. Ali, dakle, meni to izgleda malo nevjerovatno. E sad, zašto ja to kažem? Znači, ja bih sad htio saznat koji je to mehanizam, kako to funkcionira. A nisam zadovoljan sa prihvaćenjem da se to događa nasumično i onda prirodna selekcija nešto tu radi. Dakle, ja to ne mogu prihvatiti. Ja bih sad, da sam u timu znanstvenika koji se tim bavi, ja bih išao dalje istražiti, istraživati te mehanizme. E sad, u kojem trenutku bi čovjek pomislio da je to nemoguće? Dakle, ja sam pomislio da je to nemoguće. I sad pitanje za druge, za vas. Ne? Jel to kad se dogodi centralno grijanje ukopljeno u pod ili sustav ventilacije u toj kući s izmjenjivačem topline ili možda sa raču, računalo s igricama koje radi na struju koja je provučena kroz zidove te kuće. Dakle, u kojem trenutku kažemo, ok, dobro, ova sad kuća ili građevina nije nastala nasumično. Jer očito ima neki red, neke pravilnosti, neke povratne petlje, neki izmjenjivač topline, neko računalo tamo koje nešto još radi kao nekakav još sloj kompleksnosti. Dakle, onda kaže, ok, dobro, sad znači, prihvaćam centralno grijanje, ali kad dođe ventilacija sa izmjenjivačem topline, onda više ne prihvaćam da je to nasumično. Dakle, vidite, i to je sad bitno i prepoznavanje i uzoraka i tako dalje, gdje vidite, ok, dakle, ovo može biti nasumično, ako uzmemo u obzir da nasumično zaista postoji, da razumijemo što je, znači šta god vi svačate da je nasumičnost, ili kažem ne, ovo ne može biti nasumično, ovo mora biti neki red, neka zakonitost, jer očito da rezultati su proizvod nekakve zakonitosti. Dakle, neki će reći, pa eto, upravo to što si rekao je slučaj da u Darwinovoj evoluciji nasumične mutacije koje su ispale, to što su ispale, a to je slučajno struja, ventilacija, računala itd. Dakle, da je to, uopće, da je to zapravo dokaz da Darwinova evolucija funkcionira. I ako ignoriramo činjenicu da je takva tvrdnja očigledno u mom mišljenju kontradiktorna, svejedno se nameće pitanje jesu li onda te funkcionalnosti, dakle kuće ili organizma, Jel, ako je kuća, onda grijanje, lift i tako dalje. Ako je organizam, onda nekakva krv, pluća i disanje na razine stanice. Dakle, jesu li te funkcionalnosti bile već predodređene u genima, i ako da, što ih aktiviralo i odakle dolaze te informacije, pa ste informacije u genetskom kodu koje će učiniti da se to nešto manifestira u obliku organizma. Evo. Tako da, evo, to je ono što me zanima. I bitno je znati, vezano za nasumišnje mutacije, je da u svim organizmima postoje mehanizmi, i to vrlo kompleksni, koji se aktivno bore da se ne dogodi mutacija. Znači, postoji mehanizam koji zbog nekog razloga e, spriječava mutacije. Dakle, radi protiv evolucije. I sad se nameće pitanje kako je moguće da organizam koji se aktivno i neprestano bori protiv nasumičnih mutacija, ipak pomoću tih nasumičnih mutacija protiv kojih se ne uspije izboriti, kontinuirano napreduje evoluira. Da, sad meni to baš nema smisla. Dakle, ono, ja bih mislio da mene neko sprda kad mi objašnja tako nešto. Kaže, pa da, to ti tako vjerujem, znači, to ima smisla. Ja bih rekao, ti mene, znači, nema, ne, nema smisla, mora biti nešto drugo neki mehanizam mora biti, jel? Ne može biti nasumičnost. Jer nasumičnost je ono tipa, a ja nemam pojma šta je tu, ali kad kažem nasumičnost, to znači objašnjeno sve. Dakle, to je ljeno i neiskreno. <kuh> eh, Inkrementalna evolucija na primjeru programskog koda. Ja sad ću analogiju programskog koda. Dakle, i ovdje je bitno prepoznati da se programski kod ne bori protiv mutacija. Dakle, aplikacija se ne bori protiv programera koji želi je promijeniti. Dakle, to je ono puno lakši scenarij. I ako mi želimo naprediti nekakav programski kod, moramo upisati točno određeni niz znakova u točno određenom dijelu koda i to u cijelosti prije kompajliranja, da tako kažem. A kompajliranje, ukratko je najmer, sramljivanje konzistentnosti logike koda na razini na kojoj se kod može izvršiti. Dakle u, na kraju hardveru recimo. I da bi taj kod mogao uopće nešto napraviti. I bilo kakva greška u tom kodu i taj kod možda neće biti moguće niti pokrenuti, niti će raditi što je radio prije. Dakle, ono kompletno će se zblokirati i neće moći funkcionirati. E sad, kad bi radili unos izmjena u kodu slovo po slovo, dakle, znak po znak, ona zagrada, pa onda kompelira. Dakle, to jasno, programjeri je znaju da to neće raditi. Dakle, nakon pokušaja kompeliranja, dobit ćemo grešku. I tako dok ne upišemo sav smislen kod. Dakle, to je bitna stvar. I ovdje treba primijetiti da su ove izmjene koda namjerne. Ne događaju se slučajno, dakle, to je eksident, dakle, da neko je nešto tip koji nije to htio pa se to ipak dogodilo. I sigurno se ne događaju nasumično jer ako idete raditi intervenciju u kod onda vi ne dođete i otvorite kod bilo koji koju dio koda i tamo zalijepite bilo šta nasumično ajmo reći dakle, i očekivati da će nešto raditi dakle, to sigurno tako ne radi također upisivanje nekog niza znakova implicira da se koristi nekakav smisleni jezik koji ima svoju logiku strukturu i značenje a to je problem sam za sebe koji uopće neću adresirati u tom videu ali postoji zaista nekakav kod taj dna kod dakle ti geni i tako dalje, koji očito nose nekakve informacije. Sad kako je to, zašto to, to je potpuno posebna priča, mogu se još de stranica napisati o tome, ali ne znam sve što bi trebalo da bi mogu pokriti to područje. Dobra, <kuh> dakle, to je problem za sebe. Ja sad je pitanje kako to onda funkcionira u živih organizama. Dakle, u slučajima, u slučajima razvoja, na primjer, krvoživnog sustava, koji je nužan i povezan s plućima i putem živčanih vlakana s mozgom i ostatkom tijela. Ili bubrezi koji čiste tu krv i košta na srži slezena koji stvaraju tu krvne stanice, razne crvene, bijele i tako dalje. Dakle, kako je to onda moguće da tako nasumično nešto dodaš u kod bez uopće obaziranja na ostatak sustava i očekiva da će to funkcionira? Pa evo, zdrava logika kaže da to nema smisla. Dakle, evo, ja kad radim sa studentima, dakle, oni ako upišu nasumični kod u Čak i kad se trude napisati kod, ne uspiju nekad napisati kod, i, a pogotovo kad nasumično pisaju, tu neće se ništa dogoditi. Dakle, nikad se nije dogodilo ništa nasumičnom upisivanjem koda. Čak se puno puta ne dogodi ni kad namjerno hoćemo upisati kod, ali dobro, to znaju programeri i sistemaži i tako. Ok. Priroda nije nasumična. Dakle, ja bih rekao da priroda nije nasumična ova koja mi vidimo, dakle ova stvarnost u kojoj mi živimo, nije nasumična i ovom stvarnošću ili prirodom ravnaju zakonitosti koje su konzistentne, ovisne, predvidive i mogu biti poznate. Evo, možemo ih spoznati jer smo dosta već toga spoznali. Dakle, očito postane nekakve zakonitosti. E, a pitanje je kako se razvijaju različiti sustavi strukture koje se razvijaju kroz generacije dok ne postanu funkcionalne. Dakle, sad, pošto postoje zakonitosti, ja bih sad htio da, se, da objasnimo kako je to moguće da nekakva struktura koja tek ima funkciju nakon što bude potpuno razvijena se uopće razvija. Što to goni razvoj te strukture i te funkcionalnosti do kraja da ona bude vidljiva. Ar to su stotine tisuća generacija da vi dobijete, ne znam, eholokaciju recimo ili vorvonj. Dakle, što je to što goni razvoj eholokacije ili vorvonja ili nekih, ne znam, ili pluča recimo ili rogova, šta znam, nebitno, ne? do krajnje funkcionalnog stanja. Dakle, dok posljedice mutacije nisu takve da služe organizmu, one su teret. Dakle, to je sad ta stvar. Dakle, dok mi razvijemo pluća koja nemaju funkcionalnost nikakvu, ta, ta pluća su teret. Dakle, jer ne služe ničemu, dok organizam nema i crvena krvna zrnica za prijenos kisika do stanica, a osim toga, pitanje je da li stanice uopće koriste kisik. Dakle, vi morate kompletno promijeniti način kako stanice funkcioniraju da bi ta pluća koja nosi kisik imala smisla. Tako dakle, ili je to nastalo ono, sinkrono, nekakvom zakonitošću. A sad pitanje koji je to nasumični proces, opet ću reći, malo nema smisla, nasumični proces, ali koja to nasumičnost uzrokuje je sinkronizirano pojavljivanje takvih struktura koje su međuovisne i složene i tako dalje. Baš nema nekog smisla. E ako je odgovor da su se pluća samo pojavila, puf, i šista mira, i odmah su bila u skladu sa svim ostalim podsustavima organizma, onda to znači da je nacrt za pluća već bio zapisan u genetskom kodu ili da je od nekud došao u genetski kod kao kad programeri ubace dio koda u igricu, pa nakon ubacivanja tog koda odjednom imate nove funkcionalnosti i to zovemo verzija 1.3 ili nova sezona Fortnite 9. Pa sad imate neke posebne skinove, ne znam, posebne mimove, funkcionalnosti dalje. Dakle, sad je pitanje kako je to moguće. Ok, dakle onda sljedeći primjer, bakterije. Dakle, ono što sam čuo dosta puta je da su bakterije očiti primjere evolucije, dakle Darwinu evolucije na temelju nasumičnih mutacija i prirodne selekcije, gdje kažu da se kod bakterija može vidjeti kako one brzo evoluiraju, pa se recimo dogodi da bakterije evoluiraju tako da postanu otporne na antibiotike. I to neke specifične antibiotike. E sad nameće se pitanje kakav mehanizam za rezultat ima prilagodbu koja omogućava bakterijama da su otporne baš na taj specifičan antibiotik. U kojem se trenutno nalaze, u kojem ih se izlaže, a nisu postale otporne na neki XY lijek nego baš na taj u kojem se nalaze, u kojem, s kojem su izloženi. I ovdje je bitno prepoznat da to ne može biti nasumično. Dakle, samo kad uzmemo matematiku u obzir i vjerojatnost da se recimo baca 100 novčića i da dobijete baš točno određen niz, dakle tamo rekao sam 8 puta 10 na 31, dakle nema nekog smisla da ćemo tako to dobiti, jer praktički točno određeni geni su bili aktivirani, odnosno modificirani da se stekne karakteristika otpornosti na antibiotike. A kod evolucije organizma prema Darwinu ovo je praktički sigurno i često se događa. Dakle, ovo je onako kad observirate u prirodi, opa da, pa normalno da će se bakterije prilagoditi okolišu više. Ok, dobro, ali kako? Koji je to mehanizam? Sad, nameće se pitanje kako je to da uopće postoji nasumična mutacija koja omogućava karakteristiku otpornosti na neki antibiotik. I to još na antibiotik koji su mi ljudi smislili da ubijemo tu bakteriju, dakle čak nije nastao u prirodi uopće. Dakle, koji je to mehanizam? I kako to da u prisutnosti antibiotika se dogodila upravo nasumična mutacija na genomu bakterije koji eto slučajno baš omogućava otpornost na konkretan antibiotik. Dakle, zašto slučajno nije mutiralo nešto drugo, na primjer krila ili rogovi, sad karikiram, ali puf, zašto nije jednostavno bakterija ostala neotporna na antibiotika, a slučajnim mutacijama razvijala ruku, nogu, opet karikiram, naravno da nije ruka nastala, ali neku drugu karakteristiku, na primjer da je promijenila boju, jedan kaže, a ne, promijenila sam boju, nije dobro, idem ponovo. Dakle, baš se to dogodilo. Tako da ja bih rekao da tu postoji nekakva povratna petlja od strane okoliša i organizma. Kao da je organizam dio okoliša na nekoj razini koji mi ne možemo prepoznati. Dakle, name će se još pitanje je li to možda već bilo upisano u genetski kod pa se sad u određenim uvjetima aktiviralo. Ili je to nekakav mehanizam koji u nekoj vrsti povratne petlje nekako utječe na aktiviranje, modificiranje i nastanje točno određenih gena i ili kombinacije gena koje će primjereno reagirati na okoliš u kojem se bakterija nalazi kako bi bakterija op opstala kao organizam. Sada opet tu ima puno teksta, ali jednostavno ove riječi su došle da takvih moram posložiti da ima smisla kao cijelina. Dakle, sad si pročitajte, možda to ponovo poslušajte, ali dakle, koliko je tu složenosti zapravo povezane. I mene je jasno kako se kod mijenja, dakle programski kod, odnosno aplikacija, kad programer treba svoju aplikaciju prilagoditi da radi u nekom okruženju. Ali to je jasno. Dakle, on mijenja kod u odnosu na očekivanja te nove okoline i u procesu provjere koda korigira što je potrebno. I nemojmo zaboraviti da se organizam aktivno bori protiv mutacija, prvo da se ne dogode, a zatim da ih eliminira ako nastane. Što znači da bakterija koja mutira ima, organ, ima mehanizme koji te mutacije pokušavaju spriječiti, handlati, da se ne dogodi, da ne naruši normalno funkcioniranje organizma. Ljudski organizam tako nešto ima. Dakle, to je sad malo za razmisliti. Onda isto tako neovisna evolucija istih karakteristika. Dakle, to je isto jedno pitanje koje je onako nije adekvatno odgovoreno. Dakle, znali ste vjerojatno, možda i niste, ali evo, ako ne znate, postoje životinje koje imaju različitu boju krvi. Dakle, i da imaju različite načine disanja, na primjer, povučeš krvi. E sad, ljudi koji samo prihvate Darwinu teoriju, kažu da je upravo to primjer kako se u prirodi neovisno razvijaju iste karakteristike, jer je to optimalno rješenje za nešto e sad imamo problem jer ako postoje instance u prirodi gdje je isti sustav nastao evoluirao, jel, neovisno oko krv pluća bubrezi jetra i tako dalje onda to ne može biti nasumično već jasno ukazuje da postoji neki mehanizam i neke ili neke mogućnosti odnosno moguće opcije koje se jedino mogu dogoditi dakle neki mehanizam i neke mogućnosti koje se očito jedino mogu dogoditi na primjer oko krvi i tako dalje i zapravo onda geni jedino što mogu je nekako kroz neki mehanizam manifestirati tu karakteristiku kad se za to steknu uvjeti pa nastavno u bakteriju, dakle bakterije kad se nađu u okolišu s antibiotikom, nekako će se prilagoditi tome. Dakle, ili neka povratna petlja, neki mehanizam koji rafinira organizam bakterije da bude otparan antibiotik, ili je to već postalo u kodu pa se samo sad u tim uvjetima puf ostvarilo. Dakle, i ta zakonitost je vjerojatno neka koju uopće ne možemo znanstveno preispitati, pa čak ni pitanje postaviti, jer uopće ne naslučujemo koje bi to zakonitosti mogle biti. A to meni tako izgleda. Onda recimo nastanje složenih sustava. Dakle, opet se nameće pitanje kako je moguće da tim nasumičnim procesima nastanu međusobno uvezani i ovisni sustavi koji podržavaju razvoj organizma. primjer karpalni tunel, eholokacija, vorvonj, ruke, noge, glava. Glava, recimo. Ne znam, ste razmišljati o tome kako baš da je glava nastala sa svim tim osjetilima na glavi. Dakle, to je sad isto posebno pitanje. Kako nastaju udovi? To je isto fascinantno. I sad, kako je moguće da taj slijepi urar, dakle, postoji izraz kao slijepi urar ili blind watchmaker, dakle to je kao evolucija, može nasumičnim mutacijama u konačnici proizvesti funkcionalan kompleksan sustav. Dakle, u kojem trenutku su se razvila pluća i odakle je informacija za stvaranje uopće takve strukture. Kako organizam zna dokle idu pluća, a dokle alveole, a i kada stanice trebaju presad biti dio pluća i postati recimo ošit, pa rebro, pa mišić i tako no. dalje. Prije ima smisla da postoji nekako morfološko polje, ja, nego nasumičnost. Dakle, da postoji nekako polje u koje kad se organizam razvija, on jednostavno popuni to polje. To je čak isto jedna teorija koja postoji. <kuh> dakle, meni se čini da stanice u mom tijelu nisu se posložile nasumično. Rekao bih da je to jasno i očito. Ali pitanje je što je usmjeravalo te stanice. Dakle, moja, što je usmjeravalo stanice moga tijela da se upravo ovako poslože? Ja bih rekao da odgovor ne može biti nasumičnost i ne može biti geni. Kao geni su usmjeravali to. Mislim da ima više od toga. Dakle, već sam rekao, u prirodi ne postoji nasumičnost, jer bi to značilo da ti nasumični događaji nisu vezani za ovu stvarnost, već za nešto izvan ove stvarnosti. Jer mi mislimo da je to nasumično, ali zapravo ta nasumičnost ne postoji. Dakle, to opet znači da mi iz ove stvarnosti ne možemo nikako dokučiti tu zakonitost po kojoj ta nama na nasumičnost funkcionira. Jel, dakle, ako nama to izgleda nasumično, a nasumičnost ne može postojati, jel, dakle, nego mora biti nekakva zakonitost, onda mi to ne možemo nikako nije dokučiti. Dakle, mi možemo govoriti o poštenom novčiću. Dakle, to je kao ono kad bacate novčić, to u teoriji ili u matematici kad se priča o tome. Dakle, ali u stvarnosti to ne postoji. Dakle, ne postoji pošteni novčić koji vi ne možete nikako odrediti kako će pasti. Dakle, to je samo na razini koncepta gdje mi razmišljamo o tome, ali u stvarnosti ne postoji ništa što je tako nasumično. Evo, probajte bacati novčić. Vama će izgledati da je nasumično, ali ako poznate sve karakteristike novčića i silu bacanja i tako dalje, otpor zraka i tako dalje, uvijek možete predvidjeti kako će taj novčić pasti. Samo što je to toliko kompleksno da je nama to kaotično i ne, uopće se ne bavimo time. Tako da i kaotičnost nije isto što je nasumičnost. Ja sam gledao sad dosta tih predavanja i čitao tih i radova i literature i ljudi brkaju pojme kao što je nasumičnost, kaotičnost, ne znam, vjerovatnost, takve stvari. Dakle, to je, to uopće nije isto. A čak i da prihvatim da geni nasumično motiraju, opet se nameće pitanje kako je nastao transverzalni ka, karpalni ligament. Sada ću vam pokazati ovdje sliku. Dakle, ovo ovaj je transverzalni ka, karpalni ligament, ovaj tu poprekova nekakva vrpca ko, ispod koje, dakle na zapešću, ovdje žile prolaze ispod. Jer da nema karpalnog toga ligamenta, onda kad bi ja ovako ruku stavio, meni bi tetive išle ovako, prsti bi se spojili ovdje kao krila nekakva. E, ali taj karpalni, transverzalni karpalni ligament je nekako nastao. Sa pitanje zašto, kako, koji mehanizam je. <kuh> dakle, koji mehanizam je odakle informacija ili signal nekakav da je taj ligament uopće potreban. Jel, informacija kako je taj ligament trebao izgledati i kako to da žile idu baš ispod ligamenta, a ne neke preko, neke ispod i tako dalje. Dakle, to je malo za razmisliti. Dakle, kako je uopće moguće da se dogodi mutacija koja je nasumična, ali baš takva da za rezultat ima transverzalni karpalni ligament, dakle, nadograđuje da prethodne kompleksnosti i međuovisne strukture na smislen i funkcionalan učinkovit način. Dakle, meni to baš nema nekog smisla. Dakle, koji mehanizam je u pozadini, to je ono što mene zanima, i što upravlja tim mehanizmom da se odvije na točno određeni način i stvori tako složene strukture. Dakle, to uopće ne preispitujemo, već samo slijepo prihvaćamo Darwinov teoriju nasumišnim mutacijama i prirodnoj selekciji. Dakle, ja mislim da to je više kao dogma koju se niko ne usudi preispitati zato što će ispati bedas, kao pa ti preispituješ Darwinova. A zapravo, osnova kritičkog promišljanja je preispitivanje nekakvih dogmi. Dakle, trajiš argumentaciju. I teorija koja je ono smislena, konzistentna i tako dalje, ona se ne boji preispitivanja. Dakle, nego sve se može objasniti. Dakle, ti ako možeš ne znam, izračunat putem nekakve formule matematičke nekog izraza, da će lopta past tako je baciš tako i tako na neko mjesto, pa onda to možete sjerati svaki put i ako ispadne kako je neko predvidio, pa mi to prihvaćamo, pa naravno da to tako radi. E ako imaš dogmu koju ne smiješ preispitivati jer nasumičnost moraš prihvatiti, onda to naravno da koči napredak znanosti. Tako da mi ova teorija koči napredak znanosti, ali a doći vrijeme kad ćemo mi to napustiti, kad budemo znali više, kad se budemo htjeli baviti uopće time. Jer za sad je očito dovoljno dobro. <kuh> također recimo dat ću primjer razvoja djeteta u iako sam to već spomenuo dakle dijete od dvije stanice koje se spoje prođe nebrojno mnogo staničnih diobi i pretvorbi stanica u razne tipove stanica, na kost koža mišići bubreg žila mozak oko i to sve imaju i te sve stanice imaju specifične karakteristike koje podržavaju svaka na svoj način funkcioniranje organizma kao cijeline. i sad pitanje je opet koji mehanizam omogućava da stanice postanu baš to što postanu dakle i što je još važnije kako taj mehanizam ili mehanizmi znaju kada trebaju stati i početi, na što djelovati i u kojem trenutku i tako dalje. Dakle, kako oni to znaju? Što diktira e, ono, korake tih mehanizama? Dakle, kako stanica zna da treba postati kost, a ne mišić ili oko? Što je to kaže? Dakle, kako kad se dijete razvija, raste, utrobi, u nekom trenutku kaže, ok, sad prestajemo biti kost, ne treba nam kost, idemo sad biti mišić, e sad da živ, živac se žila, opna, ne znam, i takve stvari. Plučna maramica, ošet i to. Dakle, kako je to moguće nasumično ne može biti dakle sad uopće nikakvog smisla ne spominjati nasumično da to samo od sebe se dogodi nasumičnim procesima i također odgovor ne može biti geni jer meni to isto nema smisla jer kad neko kaže da su geni odgovor na ovo pitanje onda znam da to samo ponavlja ono što me netko drugi rekao bez razmišljanja i bez postavljanja pitanja i ta pitanja koja treba postaviti su ključna da bi na temelju tih pitanja uopće krenuo u potragu za logikom smislom kako bi došla do bilo kakvog suvislog odgovora dakle na primjer odgovor na pitanje koji mehanizam stoji iza razvoja kompleksnih organizama. Dakle, prvo se trebamo pitati pitanje uopće. A koja pitanja? Pa je ovo što sam ja sad tu već čitam zadnjih 35 minuta. <kuh> Argumentacija darvinista, da tako kažem, dakle ljudi koji prihvaćaju slijepo Darwinovu teoriju evolucije, je sljedeća. Znači, dakle, a to je isto bio način na koji sam ja razmišljao prije. Dakle, kad mi neko nešto pita o evoluciji, onda ja kažem ovako od prilike. <kuh> Dakle, potpuno slijepo sam to prihvaćeno, nisam nikad prispitao. I to je bio isti način kao kad djeca kažu, mami zašto ne uzme novce iz banke? Znate ono priču kad kao djete pita mamu, mama, di radiš, kaže mama u banci, pa zašto ne uzmeš novce, možeš uzeti koliko god hoćeš. Dakle, tak sam ja isto prije razmišljao, jer vidim mama, banka, novac, mama radi, mama izlazi iz banke, znači logika je da mama može uzeti novce kad hoće. Dakle, to je ono što dijete vidi, to je ono što sam ja vidio kad sam upoznao prvi put Darvinovu teoriju evolucije. Da sam rekao, pa da, ok, znači fosili, nešto životinje, nešto, neko stablo i tako dalje, to mora imati smisla. Dakle, ali ono što dijete ne vidi su druge zakonitosti. Dakle, koje mamu sprečavaju da uzmete novce. A to je ugovor, zakon, policija, zatvor, sef, kontrole zaposlenike i tako dalje. Dakle, nešto na višoj razini abstrakcije koje dijete ne vidi, nit bi razumjelo čak i da vidi. Dakle, to je bitna stvar za prepoznat. A nekim je također argument, naravno bez, bez preispitivanja sa slijepom vjerom u Darwinovu teoriju evolucije, otprilike pa ima puno primjera fosila i zato je jasno da su organizmi nastali jedni od drugih kroz dugi niz nasumičnih mutacija bez svrhe i neuvjetovanih nekom zakonitošću. Otprilike to je ono što sam ja govorio prije. I ja sam shvatio da to što govorim nema smisla. Da ja zapravo se nikad nisam ne pitao uopće ova pitanja. I onda nakon što sam pročitao ne nekoliko knjiga, uključujući od Richarda Dawkinsa, Selfish Gene recimo i još neke druge, onda sam shvatio pa ovi ljudi ne znaju uopće šta pišu ne znam šta pričaju ono, to im nema smisla ta logika ono, to je doslovno kao da gledaš e, u nekakav složeni stroj i govoriš aha mi će se lijevo mi će se desno uopće ne razumiješ da iza su neki e, zupčanici neko napajanje neki otpornici neki ono, tranzitori i tako dalje znači, bez ikakvog razumijevanja drugih e, kompleksnosti Također još jedan argument je koji je zapravo kontradikcija. Kad kaže se da u svemiru postoje područja u kojima je moguć život, dakle ti zlatni pojasevi, u kojima je naravno i zemlja, koja je u takvom području, dakle koji su ni predaleko, ni preblizu sunca, imaju tekuću vodu i tako dalje. I onda kažu da u tim područjima koje omogućavaju složene kemijske procese, odnosno biokemijske procese, sve se događa, događa nasumično. Dakle, postoji on cijeli red zakonitosti i tako dalje, koja dovode do toga da se puf stvari događaju nasumično. Dakle, to je kao da u jednom trenutku odustaneš od promišljanja i kažeš, ok, sad ne znamo dalje i ne da nam se, ajmo mi reći, ok, nasumičnost može, idemo s tim, dobro, nasumičnost <laughs> i, to prihvatim. Dakle, postoje mjesta u svemiru gdje nasumičnost funkcionira. To je zapravo moj neki zaključak. Darwinovo, Darwinovo objašnjenje kako evolucija radi je zapravo najveći kontraargument koji pobija evoluciju kao teoriju. Dakle, to je neki moj ono zaključak nakon onog što sam proučavao. što ne znači da sam imao pravo, ali meni se čini da ta, kao prvo promijenio sam svoje mišljenje u odnosu na prije, e sad ili postajem gluplji, ili se sve više pitam pa postajem možda ono, skeptični prema tim stvarima, a malo je, u mojoj glavi, nevjerojatno da ja, nakon što sam toliko više naučio i više znam nego prije 20 godina, da sam oglupio odnosno na prije 20 godina. A prije 30 godina bi mislio da sam još najpametniji, a to onda jasno je da to nema smisla. Dakle, kaže se neki ljudi kažu da nema smisla govoriti kako nešto ima svrhu. Dakle, ako govorimo o Darwinovoj evoluciji, oni kažu da ne, ne možeš govoriti o svrsi, nema tu svrhe. Kao zašto je povučena nastala? Kako misliš pitanje zašto? To je bez pitanje, nema svrhe, to se samo dogodilo. Dakle, to kažu da ne možeš govoriti o svrsi, a isto vremeno sva objašnjenja zašto tigar ima pruge ili zašto žirafa ima dug vrat, završe tako da vam neko objasni koja je svrha te karakteristike. To je malo E sad, ako su strukture živih organizama nastale polako i postepeno, nastavničim mutacijama, nameće se pitanje zašto su neke stvari jednostavno stale i prestale se razvijati, odnosno evoluirati. Na primjer, stanične stjenke, oklopi, kosti, ima nekih drugih primjera. Znači, zašto je sad to jednom tako stalo? I ne znam, morski pas već 300 milijuna godina ima istu kožu ili ne znam, tako neke stvari. Dakle, kako se to dogodilo? Je li to nasumičnost prestala raditi u tim slučajevima? Razumijete, znači, je li to nasumičnost prestala raditi? <clears throat> Ako je nasumičnost, onda se to događa širom svijeta u svim organizmima, na bilo kojim dijelovima organizama i tako dalje. Ali se ne događa tako nek se događa u nekim elementima. Recimo, bakterija se je mutirala za antibiotik, nešto drugo je mutirala za ovo, za ono. Dakle, ja bih rekao da postoji povratna petlja. Jer kako sad da ove stvari su prestale evoluirati? Koji mehanizam zaustavlja i odakle je informacija o zaustavljanju? Jel? Jesu li te strukture možda ispunile svoju svrhu pa nema potrebe da se dalje razvije? Jel? Da se prilagodile okolini okoli na taj način u povratnoj petlji nekim mehanizmom? Da je to to? Ili neki drugi razlog? Jel? Ili je nešto u okolišu utjecalo da se to zaustavljanje dogodi? E sad pravo pitanje, koja je vjerojatnost da od dvije lopate šljunka ispadne čubanac šampirom u Slavonskom brodu? A recimo, to je ono što mi je došlo samo u glavu dok sam ovo pisao. Tekst je rekao, majke ti postoji on izlog, ono, inače volim kuhati čubanac, i da bi čubanac ispao točno kako želim, da ima smisla, da ljudi budu sretni, zadovoljni, itd. To je potrebno jako puno, jako puno truda. Dakle, čubanac bi bio dobar primjer za, gdje se zna unaprijed, dakle zna se, unaprijed što se želi postići, i da bi se to postiglo moramo u odnosu na unaprijed poznati ishod, isto kao i programer, odabrati sastojke, njihovu količinu, primijeniti određene procese, određenim redom, određenog trajanja da bi postigli taj unaprijed poznati željeni rezultat. Dakle, tako ću se kuha. Dakle, ne mogu ja doći uzeti dvije lopate šljunka, ako ćemo ići od baš elementarnih čestica, i ubaciti u kotao i reći, ok, nakon nasumičnog vremena, recimo četiri milijarde godina, puf, treba bi ispašću Ma nema, neće ispašću to je jasno. Zato što nisu slijedjeni nikakve zakonitosti. Dakle, još se nameće pitanje odakle uopće recept za čubanac i zašto je recept tako dalje. Dakle, to se onako filozofska pitanja o stvarnosti koje živimo u našem porijeklu, nastanku, šta je svijest, šta je ono, slobodna volja i druge karakteristike koje čovjek evidentno ima. A onda još jedna posebna razina je evolucija abstrakcije. Pa ću sad proći to. Dakle, a za početak sam primjer o nasljeđivanju. Dakle, kako je moguće da se nasljeđuju određene kar karakteristike poput sisanja prsta? Dakle, vidio se da recimo djeca sisaju prsti, isto kao roditelji ili dida, onih x primjera takvih imate. Na isti način, jel, kao mama, tata ili dida. Ili ono što je meni fascinantno, to je iz osobnog iskustva znam, dakle, osoba dok spava, češe se po ruci. Dakle, spava i ovako radi. Znači, očito nesvjesna. I to na isti način kao njen otac. Dakle, isti način, iako to nikad nije vidjela, to su ustanovili u nekom trenutku. Sad, koj, kako je to prešlo, ta baš karakteristika ponašanja? Jel? A čak i da je vidjela da njeno otac to radi, kako objasniti da je to kopirala na način da se takva karakteristika manifestira samo u snu. Dakle, samo u snu radi te stvari, a inače u, u budnom stanju uopće nije, dok je to neko nije rekao, nije bila ni svjesna da to radi. Dakle, kako objasniti takve nasljedne mehanizme. Sad, meni u mojoj glavi to sad cijeli jedan novi list papira s objašnjenjima zašto, kako, neke teorije koje nemaju veze sa evolucijom, ali to je fascinantno. Ja bih volio znati kako to funkcionira. <kuh> kako je nastala sposobnost ljudskog moza, mozga da osmisli i koristi jezik Evo recimo to je ta viša, viša razina apstrakcije i koja je evolucijska prednost jezika i ako je to prednost zašto i životinje nemaju jezik kao što imaju ljudi e sad neko će reći da imaju ali da naglasim lajanje nije pisanje romana gospodar Prstenova. razumijete ili programiranje ili takve neke stvari dakle to nije isto i ako je jezik evoluirao pitanje je koji je mehanizam za to i što u slučaju kada ljudi imaju oštećenje mozga izgube sposobnost govora ili neku drugu motoričku sposobnost, a ipak se oporave i povrate tu izgubljenu sposobnost. Sad to je samo uvod za ono što ću zapravo bitno reći. Znači, ne samo da smo razvili tu neku karakteristiku i funkcionalnost više greda, kao što je jezik ili tako dalje, kao što jezik, već smo razvili i backup za takve funkcionalnosti. Pa znači i backup imamo. Dakle, ako otkaže dio mozga gdje je to sad funkcioniralo, mozak se nekako zbog plastičnosti oporavi na način da povrati dijelom ili u potpunosti tu funkcionalnost. E sad, dakle, razvio se backup. Znači, to je viša razina kompleksnosti. Dakle, koji slijepi urar je uspio nasomičnim mutacijama pogoditi da imamo dva bubrega kao redundanciju, dakle, koja su uvezana s hrpom drugih sustava visoke kompleksnosti? Dakle, kako objasniti tu zalihost ili redundanciju? I, naprimjer, postanje dva bubrega, dva oka, dvije nosnice, zašto smo simetrični, zašto sve u živom svijetu ima određeni oblik koji je različit od okoliša, zašto nismo samo velika nakupina stanica koja se kreće po tlu ili u vodi i apsorbira minerali i vodu direktno ili direktno sunče u svjetlost. Zašto samo toga ne živimo? A ne ovako mi moramo loviti jelene kuhač od banas plinskom štednjaku od neke imaginarne, imaginarne, firme Gorenje koje štednjak dostavlja koristeći nekakav abstraktni logistički sustav kojim preko državne granice taj štednjak dostavlja u nekakav trgovački centar u kojem ljudi radi za nekakve novce i plaćaju nekakve poreze i tako dalje. Vidite koliko svoje abstrakcije koje su nastali i sad pitanje je kako to je nastalo iz šljunka, praiskonske juhe nekakve, nasumičnim mutacijama bez ikakvog reda smisla, logike, međuovisnosti, poratne petlje. I onda je priroda to samo nekako selektirala. Pa čak i ta činjenica da govoriš da nasumične mutacije i prirodna selekcija uvjetuje nekakvu zakonitost. Dakle, priroda nekako zakonitost, nekom zakonitošću tu te nasumične mutacije prepoznaje, selektira i tako dalje. Meni to zapravo sad nema smisla, ali i to bi se mogli pitati. Dakle, sve je abstraktno i nevezano za materiju, ali, ali ipak postoji. Nasumičnost i prirodna selekcija. Meni to evo, ne drži vodu u ovom smislu. I sad, kako objasniti nastanak kompleksnih struktura kao pluča, krila, krvnih zrnaca, imunološki sustav, Pazite, koji je abstrakcija sam za sebe. Dakle, imunološki sustav vrši funkciju zaštite tijela. Dakle, tijelo ima karakteristiku sigurnosti zaštite. Jel? Dakle, i kroz imunološki sustav oklope kože i slične druge stvari, ali postoji mehanizam koji štiti tijelo. Znači, to je apstrakcija više greda. Zaštita. Dakle, ili recimo zalihost, redundancija, ali dakle više elemenata koji su koje radi isosvara. znači na primjer bubrezi ili jetra koja kad se ošteti onda može na, se kompenzirati slično. Ili visoku dostupnost, recimo srce je ono visoko pouzdan organ zapravo prije, jer ima jako puno načina kako se pale ti impulsi u, u srcu i tako dalje. Pa onda skalabilnost, jel, i tako dalje. Dakle, to su sve apstrakcije više greda koje ne mogu nastati nasumičnim procesima bez ikakve povratne petlje. Evo, pitajte bilo kojeg sistem inženjera, nek on nasumično ugradi na, nasumičnim pokretima i konfiguracijom koda ugradi karakteristiku e, sigurnosti jati sustava. On tipa Zero Trust i neke druge pore. Pa, to tak ne ide. Dakle, to je jasno. Ok, to je samo analogija, dakle ne znači nužno da evolucija po Darwinu funkcionira baš tako, ali korisna je kao analogija. Ok, dakle, koji je mehanizam e, da, dakle, ono što sam ti dakle, ne može ta abstrakcija više greda nastati nasumičnim procesima bez ikakve povratne petlje. To je, to je bitna stvar. I sad, koji mehanizmi stvaraju minerale? Dakle, pitam se to pitanje zato što struktura minerala nije nasumična, već je nastanak kristala određenog oblika i strukture rezultat djelovanja zakonitosti ove stvarnosti. Bez obzira razumijemo li mi ljudi te zakonitosti ili ne, to ništa ne mijenja na stvari. Dakle, jasno da kristali imaju nekakvu strukturu. Dakle, ako postoje zakonitosti koji usmjeravaju prirodni svijet, pa ne možemo onda samo u jednom trenutku reći da zakonitosti vrijede do neke razine, a onda iza toga je sve nasumično i to baš kada je razina kompleksnosti takva da bi trebali isključiti nasumičnost kao uzrok toga ili kao nešto što upravlja tim procesima. Ili kako bi nasumičnost uopće mogla upravljati ići. Dakle, to je malo čudno. Ajde da se jedan događaj dogodi nasumično, ili dva, ili pet, ili tisuću, ili milijun, ali da nebrojno mnogo događaja se događa nasumično i to usložnjava sve više organizme oko nas, pa to jednostavno to, to bi trebalo u nekom trenutku odbaciti kao mogućnost i tražiti neko drugo, drugo rješenje. <kuh> Jer da je sve nasumično, onda oko ne bi ispalo svaki put isto. Već bi ispalo možda nasumično. Mislim, možda ne bi, ali možda i bi. No, sad, meni to, meni to zanima. Ono što me zanima također je kako to da postoje geni koji ljudima omogućavaju da toleriraju, na primjer, laktozu i da možemo probavljati mlijeko. Kojim nasumičnim procesom bi se mogao razviti tako specifičan gen Isto kao kod oni bakterije sa antibioticima, koja postaje otporna na antibiotike. Pa im da odgovor nije sigurno nasumično. Već sigurno postoji nekakva zakonitost koja je upravljala tom mutacijom gena, a za koju ne znamo i ne razumijemo je. A možda postoji i više zakonitosti koji upravljaju procesima razvoja svih organizama na Zemlji. Tako da, to je ono što svakako bi trebali istražiti. Ja bih rekao da prije evolucija dokaz za simulaciju. Ako ćemo ono ići skroz analogno sa programiranjem, dakle gdje neki programer izvan simulacije osmisli template za neki organizam i onda mehanizmi života jednostavno taj organizam samo materializiraju. Na primjer, nastavno krila, glava, oči, sve što je potrebno za funkcionalnost vida, njuha, sluha, disanja itd. Dakle, evo, tako igri se radi. Vi napišete nekakav dio koda, neke teksture, nešto, nešto i onda kad igrač odabere tog lika, onda se stvori, ne znam, taj lik u igrici se manifestira, e, ima mač, sjekiru ka svijetli, ne znam, plast runama, što god već bio slučajno. Nameće se još i pitanje kako to geni vode do toga da nema glave, odnosno kako vode od toga da nema glave do toga da ima glave i da se na glavi nalaze svi osjetilni organi. A to je isto recimo zanimljivo pitanje. I još je glava simetrična i oči su uvijek tamo gdje trebaju biti isto kao i uši, nos i usta, a ne razbacani po glavi nasumično. Iako pasti, i to se neka dogodi. Dakle, zbog nekog razloga ljudi ispunu deformirani. E sad ja bih rekao isto da to nije nasumično, nego je uvjetovano nečim. Pa recimo trovanje radijacijom i tako dalje, ono rađuje se deformirana djeca. Tako da očito nam se, znači vidimo u prirodi da se nekako može utjecati na to kakav će raspored e, na licu bit, oči u nosa i tako dalje. Tako da bi to možda trebalo prije istražiti, nego samo govori da je to nasumično pa se to sve nekako posloži kako spada. Dakle, ja bih očekivao od nasumičnih procesa da ono, svaki čovjek ima nasumično poslagane oči i uši po glavi, bili bi još raspoznatljiviji možda. Ono. Dakle, postoji li neki gen ili kombinacija gena za dvije ili tri glave možda, ili rogove na čovjeku? No? Ako ne, možemo li možda stvoriti i dodati takve gene da ja sad mogu na sebi uzgojiti krila recimo? Na svinjama možemo tamo uši uzgajati i sl. Pa da možemo i na rastu rogovi. No? Jer neki ljudi se stvaraju rogove. Dakle, na, namjerno idu na operacije i radi si nekakve stvari na lubanje da dobiju rogove ili druge čudne stvari. I što kada krenemo u tom smjeru i počnemo raditi takve abomin abominacije, dakle rogove na ljudima, krila i slično, Hoće li nam se to obiti u glavu? I zapravo to su ona ključna pitanja. <kuh> Hoće li nam se to obiti u glavu jer oslobađamo sile koje uopće ne razumijemo i ne možemo kontrolirati? Dakle, smo, možda mislimo da smo prepametni. Recimo stvorimo nekakve viruse koje ne zaražavaju ljude, kao virus gripe, u smislu da te zarazi pa si bolestan, nego jednostavno samo isključe čovjeka. Dakle, možda postoji nekakav gen switch koji isključuje život u čovjeku, tup, tup, dakle stanice rade, stanice ne rade, pa ako stvorimo takav virus jel, ja, i pobjegne slučajno iz laboratorija na nekakoj tržnici gdje se prodaju šišmiši, i na kraju taj virus dođe i poisključuje ljudsku populaciju. I to može baš ljude koji imaju određene gene, tipa ne znam, neke rase, na primjer, ili nešto tako. Dakle, isključuje glavni gen za život u stanicama ljudi ili neku sličnu katastrofalna stvar. Hoćemo li mi raditi te stvari samo zato što možemo? Bez razmišljanja o tome trebamo li ih uopće raditi i hoće li to biti možda zasluženi kraj ljudske vrste koja će nestati u svojoj gluposti, oholosti i nezahvalnosti. Ja, to je kratko o mom razmišljanju o Darwinove teorije evolucije i generalno nastanku života i kako to funkcionira, ali kažem ovdje sam izbacio pola teksta sigurno i ima jako puno toga što bi se moglo uzeti kao primjer i što bi, o čemu bi se moglo razgovarati i tako dalje. Ali ono što je ključno je zapravo da ovakve stvari ne smiju biti dogme. Dakle, ako je teorija koja je prihvaćena, onda bi trebali se na njoj vježbati. Tako da ako znamo da je zemlja okrugla, pa onda iskoristimo to da ljude dignemo na nivo razumijevanja takvih teorija. Ako znamo da Darwinova teorija evolucije zaista ima smisla, nasumične mutacije i prvne selekcije, pa onda imamo ljude vježbati da razmišljaju o svijetu koja nas okružena, na toj teoriji koja funkcionira. E, ali ja mislim da razlog zašto to ne radimo, zato što uglavnom mi ne znamo da to tako radi. Mi to prihvaćamo jer nešto objašnjava, ali zapravo ne razumijemo detaljno. Evo, nadam se da je bilo korisno zanimljivo. Hvala na vremenu, pažnju i vidimo se sljedeći put. Pozdrav i sretan Božić.